Bill, kako si mogao? Laguna nije onako kako izgleda. Izgleda kao da je Gil odveo Lornu McNessie na cvjetno-mračni ples. Okej, znači onako je kako izgleda. Laguna, mogu objasniti? Nemoj, došla sam skroz iz Madruida ranije, tako da te mogu iznenaditi na plesu. I nađem te tu kako plešeš s drugom curkom. Moram ići. Laguna! Cvijet smrtljivac! Počeo je cvjetati nakon 1300 godina! Nadam se da nije kao zadnji cvijet smrtljivac kojeg sam vidjela. Taj cvijet je zaudarao. Laguna, pozvao sam Lornu na ples kao friendicu. Njen dečko je ostavio, pa trebala je nekoga da ju ispuni dan. Razumiješ? To je jako lijepo od tebe. Oprosti što sam izvao scenu, samo što zamišljao sam si kako će večeras izgledati kad te iznenadim, pa ti potrčim u zagrljaj. Gledali bismo cvijet smrdljivac kako napokon cvjeta. O moj duše, cvijet smrdljivac. Gil, propuštamo ga. Radije bih bio ovdje, s tobom. Oh, Gil, hajde. Evo počinje. Opa, prelijepo je. Prekrasno je. Nešto je unutra. Nešto ili netko? Pa to je curka. Nije to bilo koja curka? Dobro došla u srednju nakaznu. Ti si počasni gost. To je Amanita Nightshade. Zabava, za mene? Ma niste trebali. Pa, možda i jeste trebali. Ja sam ipak atrakcija. Cleo Denial, dugo se nismo vidjele. Vi se poznajete? Recimo da Cleo i ja imamo zajedničku prošlost. Bile smo cimerice u grobu prije mnogo godina, doslovno. To je duga priča. Jadna Cleo, još si uvijek samotnjak. Nemaš pratnju za ples. Zapravo, ovo je moj dečko, Deuce. Zdravo, zmijske oči. Zdravo. Cleo, nećeš se buniti ako ga posudim za jedan ples. Uvijek si znala dijeliti stvari. Cleo, ne znam šta da radim. Mogu li zamoliti za ovaj ples i svaki sljedeći od sada pa nadalje? Naravno. Sretan cvjetno-mračni ples, Gil. Dragon Laura, stealing my heart. Clouding wolf, you make me howl at the moon.